Gospođo potpredsjednice, dobro večer i dobrodošli u Dnevnik HTV-a. Dobro večer. Godinu dana je od donošenja zakona o izvanrednoj upravi. Bilo je puno kritika na njega. Je li po vama on ispunio svrhu? Pa evo danas, točno na dan kada je prošle godine Trgovački sud otvorio postupak izvanredne uprave, predstavnici vjerovničkog vijeća i izvanredni povjerenici su nas obavijestili da su vjerovnici postigli dogovor o svim krupnim i bitnim pitanjima nagodbe, takozvani term sheet, koji će se u sljedećim tjednima onda prevesti u detaljan pravni tekst. Tako da, evo, od 10. travnja prošle godine kada je izvanredni povjerenik došao u Agrokor, kada je na računu zatekao 6,02 kuna nakon što je zakonom izvršena deblokada, nakon što su proizvodna poduzeća gotovo obustavila proizvodnju u poljoprivrednim kombinatima, stoka već ostala bez hrane. U roku godinu dana u izvješću koje nam je dostavila izvanredna uprava piše da je stanje na računu jutros bilo 1.525.000.000 kuna. Vjerovnici su postigli načelan sporazum o naplati svojih tražbina i mislim da možemo reći da je na ovaj način sistemski rizik koji je za hrvatsko gospodarstvo stvorila kriza u Agrokoru i mogućnost njegovog nekontroliranog stečaja u potpunosti uklonjen i da su stvorene pretpostavke da po postizanju konačne nagodbe Agrokor ponovo počne normalno poslovati i da u vlasništvu današnjih vjerovnika raste, razvija se, širi svoje poslovanje na tržištu i na taj način ostane naravno najveća hrvatska kompanija koja će i dalje pridonositi i snazi hrvatskog gospodarstva, ali na puno kvalitetnijim i fair tržišnim osnovama. S obzirom na sve navedeno, s obzirom na činjenicu da takvog zakona zapravo nije bilo u Hrvatskoj, da je bilo vrlo malo takvih primjera u Europi i svijetu, sad kad gledate na sve to, možemo li očekivati zapravo da će nagodba biti sklopljena do 10. srpnja? Pa ovim današnjim događajem učinjen je stvarno jedan krupan korak, jer kažem, postignut je dogovor o bitnim i krupnim pitanjima nagodbe. To znači o načinu uspostavljanja nove korporativne strukture, o načinu upravljanja u novom budućem sustavu. Postignut je također i dogovor koji dobavljačima jamči još dodatnu isplatu graničnog duga u iznosu od 80 milijuna eura kroz 4 godine. I također u cijelom tom dogovoru postignuto je i dogovoren i način na koji će i budući sustav poslovati i surađivati sa domaćom industrijom. Tako da buduća struktura vlasništva odražavat će naravno današnju strukturu vjerovnika. Ali cjelokupna nagodba i cjelokupni ovaj dogovor mislim da jamči da će i budući sustav zadržati vrlo kvalitetne odnose sa domaćim dobavljačima, sa domaćom industrijom, što mislim da je naročito značajna vrijednost ovoga dogovora, uz onaj da su se također današnji vjerovnici dogovorili da će budući sustav biti organiziran na način koji će sprečavati uspostavljanje međusobnih financijskih odnosa koji su u stvari i doveli do njegovog kolapsa prije godinu dana. Tako da mislim da ovaj korak je vrlo značajan koji nam daje stvarno jednu visoku vjerojatnost da će cjelokupni postupak izvanredne uprave biti dovršen, kao što smo i najavljivali u zakonom propisanim rokovima, to znači do 10. srpnja, čime bi onda i cijeli postupak izvanredne uprave bio završen, a Agrokor se vratio normalnom poslovanju u privatnom vlasništvu. Sad već zapravo ulazimo u tu završnu fazu, međutim jedna tempirana mina, možemo reći da je činjenica da Ustavni sud još nije donio odluku je li Lex Agrokor ustavan. Imate li vi neki plan B ukoliko ta odluka bude negativna? Pa i u ovom slučaju kao i u svim drugim slučajevima zakon koji je Sabor donio pred nešto više od godinu dana
on se u svim svojim elementima primjenjuje. Ustavni sud će naravno u svojim rokovima i u skladu sa svojom procedurom dati mišljenje i dati stav o tužbama koje su tamo podnesene. Međutim, kada govorimo o ovome zakonu, njegov je život stvarno na određe puno drugačiji nego što je možda nekih drugih zakona. Ja podsjećam, u Londonu se također pri engleskom sudu raspravljalo o ovome zakonu s obzirom da je tamo zatraženo njegovo priznavanje i nakon i takve jednog pregleda, da se tako izrazim, od strane pravosuđa zemlje koja stvarno ima jednu dugačku tradiciju kvalitetnog pravosuđa, zakon je priznat kao insolvencijski postupak, što on u svojoj biti i je. Jer kao što sam i više puta isticala, gotovo 2/3 i više od 2/3 ovoga zakona jesu odredbe koje su preuzete bilo iz predstečajnog, bilo iz stečajnog zakona, a donosi i nekoliko bitnih novina koje su omogućile da se popuni pravna praznina, a zbog koje bi nekontrolirani stečaj ovako velikog sustava bio u stvari vrlo poguban za hrvatsko gospodarstvo. S obzirom da je postignut dogovor sa ruskim Sberbankom kao najvećim vjerovnikom, čini se da su zapravo najveći mogući problem u smislu tužbi manjinski dioničari koji zapravo tvrde da se ovim dogovorom gura zdrave kompanije i čini ih se insolventnima. Kako to komentirate? Pa ja mogu samo podsjetiti ono što sam i na početku naznačila, a podsjetiti sve, da je prije godinu dana cjelokupni sustav Agrokora, sve njegove kompanije su bile u blokadi. U blokadi koja je premašivala više od 3 milijarde kuna. Prema tome, sama ta činjenica kako i zašto i zbog čega je bivša uprava zatražila primjenu ovoga zakona pokazuje kako i na koji način i sa koliko velikim dugovima je bio opterećen cijeli sustav, zbog čega više nije mogao normalno poslovati. I ponavljam, sve su kompanije bile u blokadi, što djelotvorno i pokazuje kolika je i kakva je bila njihova međusobna financijska povezanost. Prema tome, ono i način na koji će se obavljati naplata vjerovnika danas su objasnili i vjerovnici i predsjednici izvanredne uprave. Ona će se obavljati po takozvanom IPM metodologiji, što je standardna metodologija, međunarodno priznati model koji se primjenjuje i primjenjiva u ovakvim slučajevima i u svijetu. A on jednostavno kaže da će se iz raspoložive vrijednosti imovine naplaćivati vjerovnici. Ukoliko išta od te imovine ostane, naplaćivat će se dioničari. Da, za njih vjerojatno će to značiti nulu. Što se tiče Agrokora, u njemu će biti vlasnici neki novi igrači. Neće biti više Ivice Todorića. Kako vidite zapravo Agrokor u budućnosti? Struktura vlasništva novog sustava biti će određena strukturom vjerovnika koju je utvrdio, da se tako izrazim, prethodni vlasnik, odnosno gospodin Todorić. S obzirom da vjerovnici nisu bili u mogućnosti naplatiti svoje tražbine i cijeli je sustav se našao na rubu stečaja, onda način na koji će oni naplatiti te tražbine je jednim dijelom i u samome vlasništvu. Prema tome, struktura vjerovnika određuje strukturu vlasništva. Biti će to, znači, kompanija u vlasništvu nekoliko, odnosno većeg broja današnjih vjerovnika. Biti će to kompanija u međunarodnom vlasništvu. Ja vjerujem da će novi vlasnici donijeti kvalitetniju korporativnu kulturu, kvalitetniji način upravljanja i da će sukladno odredbama ove nagodbe osigurati i daljnji rast Agrokora, jer vrijednost njihovih tražbina ovisi o budućoj vrijednosti kompanije. Mislim stoga da svi današnji vjerovnici, a budući vlasnici sustava, imaju jako dobar motiv da cijeli taj sustav dalje razvijaju, da on raste, da što bolje posluje i da što više, naravno, zapošljava.
godina dana zakona o izvanrednoj upravi poklopila se sa ročištem Ivice Todorić u Londonu. On vas je danas ponovno prozvao da ste zapravo najodgovorniji za sve ovo što se njemu događa, da ste mu zapravo oteli kompaniju. Vaš komentar? Pa evo, komentirali smo to tijekom prethodnog vremena. Ja mislim da je bivši vlasnik Agrokora načinom na koji je sustav Agrokora došao na rub nekontroliranog stečaja sam rekao sve o svom načinu upravljanja kompanijom i o sebi. I evo još za kraj, u sljedećim danima očekuje vas postupak, odnosno rasprava u Saboru vezano za povjerenje. Što očekujete? Pa, saborska procedura zahtjeva da se ta rasprava provede. Ona će se provesti u skladu s poslovnikom i od svega toga neće biti ništa. Potpredsjednice, hvala vam na razgovoru. Hvala vama.